kako i gdje doći do besplatnih instrukcija za najtraženije školske predmete, kako i gdje dobiti besplatan savjet za odabir budućeg zanimanja, tko sve omogućuje besplatan odlazak na maturalna putovanja. Za vas istražili smo u emisiji Index. Stisni na kviz. Politika i gospodarstvo. Ko je definirao moć? O Max Weber. Nije Max. Ma Max Weber, ja mislim da je Max. No točno. Naši profesori su osmislili portal u kojem mi možemo dobiti besplatne informacije i također besplatne pripreme za državnu maturu. I također su pokrenuli besplatne fakultativne nastave poslije redovne satnice, tako da imamo dovoljno priprema za maturu u našoj školi. I tokom sve 4 godine imamo dodatne satove matematike i hrvatskoga. Na tom portalu upravo dokazujemo da su učenici spremni za učenje pomoću novih tehnologija. Dakle, udaljeno učenje je ono s čim su oni odrasli i što oni žele i dalje raditi. Nažalost, nemamo podršku kakvu smo očekivali od strane mjerodavnih institucija koje još uvijek nisu uočile tu važnost udaljenog učenja i tu važnost i snagu koje informacijske i komunikacijske tehnologije danas imaju. Već je bilo nekoliko natječaja na kojima smo se natjecali i nismo osvojili nikakav iznos. Čini mi se da se online projekti ne mjere kako treba, odnosno da se ne prepoznaje što oni znače. 7x na kvadrat minus 6x na kvadrat x na kvadrat minus 11x. X na kvadrat minus 11x na kvadrat plus 24. Plus 4. I sad to treba riješiti. Znači, to je minus, ne, to je 11 plus minus. Projekt koji pokupi djecu s virtualne ceste, odnosno s interneta, isto tako vrijedi. Dakle, ne bih rekla da je vrijedniji ili manje vrijedan, nego isto tako i mora ravnopravno konkurirati na natječajima. To se sad ne događa? Ja to ne znam. Možda ne znam opisati projekte. Planiraju se opet neke promjene i u vremeniku polaganja državne mature i možda čak i u nekim sadržajima i uopće u razinama koje će fakulteti tražiti da se nastrožu na višu razinu. Što ti se čini? Hoćeš li imati dovoljno vremena pripremiti se kvalitetno za državnu maturu uz pomoć ovog portala i u školi? Pa mislim da hoću, pogotovo ako sad krenemo od početka školske godine i mislim da bi svi trebali krenuti odmah od početka jer ako u zadnji čas čekaju, mislim da to neće imati smisla. Čini mi se da ćemo imati, znači, dovoljno vremena zato što su pomaknuli ove znači ispite. Prošle godine su užasno žalili maturanti da ništa nisu stigli, zato što je pritisak u školi od profesora, moraš paziti na prosjek jer većina fakulteta gleda prosjeke i ovo je stvarno super stvar što ih imamo poslije, tako da imamo vremena se za pripremiti i nije nam neka strka. A većina ljudi misli da je, ako je besplatno, da nije dobro. Ali zapravo naši profesori se stvarno trude i jednostavnije je raditi s profesorom s kojim radimo već 4 godine je jednostavnije raditi neki predmet nego sa nepoznatim profesorom kojeg smo platili jer je samo odnos učenika i profesora puno bolji. Evo, primijenit ćemo ovaj izraz za kvadrat binoma na sljedeći problem. Znači, prvi plus drugi na kvadrat. Pogledajte, tu je plus, jel? Ovo ovdje je prvi član ili prvi monom. Ovo ovdje je drugi. Zašto binom? Jer bi znači 2, znači ovdje imamo 2 monoma. Od ove školske godine krenuo je vaš projekt besplatnih instrukcija iz matematike putem weba. Kako to da ste se na to odlučili? Pa ja kao student kojem matematika nije bila jača strana, dobio sam profesora Tonija Miluna, vidio sam kako predaje, počeo sam kužiti matematiku, rekao sam profesor ovakav način predavanja, takva energija, jednostavno idemo to podijeliti sa svima. Kako se bavim dugo internetom, rekao zašto ne bi preko interneta napravili video predavanja. Mene je to zaintrigiralo, našao sam se s njim, on mi je to predložio, za 3 dana smo sa našim obiteljima snimili prvi video, objavili i tako je to krenulo. Kakve su reakcije, kakva je posjećenost? U početku smo imali nekakvih 50 posjeta dnevno. Najveći je problem sada što još mnogi ne znaju za ovaj portal. Puno učenika bi moglo već sada početi učiti, međutim sad nam je cilj da što više ljudi sazna za to.
Kako je koncipirana stranica, kako idu te instrukcije? Dakle, mi smo se odlučili snimati i ponuditi besplatna video predavanja za prvi i četvrti srednje, dakle lekcija po lekcija, pratimo gimnazijski program. Odlučili smo se baš za prvi i četvrti jer nekako prvi razred je ipak najveći šok učenicima. Prelaz iz osnovne u srednju školu, to je veliki stres i uglavnom ocjene idu na niže. A četvrti srednje, tada se studenti, zapravo učenici, prvi put sreću s nekim novim pojmovima, limesi, derivacije, integrali, i to zna biti dosta ovako zbunjujuće, pa mi se čini da su ta dva razreda možda nekako najteže. Znači, na stranici su video predavanja koji prate i popratni materijali, PDF materijal u kojem je objašnjeno zapravo šta će se u kojem videu ispredavati. I gledajte, ja to nastavim nekako što jednostavnije učenicima i studentima prikazati. Nina, kako si ti saznala za ove web instrukcije? Pa za stranicu sam saznala na predavanjima kod profesora Miluna. To je tada bilo iz predavanja statistike. Nažalost, dok je nama bila matematika, još ta stranica nije bila u funkciji. I pred kolokvije ispita nam je to dobro došlo jer smo mogli doma, znači sami proći sve vježbe koje smo radili na predavanjima, sve do u detalje objašnjeno. Studenti koji nisu bili na predavanjima su mogli doma sami proći, znači ta predavanja bez greške. Znači, da si recimo imala ovakvu mogućnost u srednjoj školi, to bi ti bio pun pogodak, pretpostavljam. Da pače. Matematika je većini učenika i studenata najgori predmet. Tako da ovakva vrsta pomoći nam jako puno znači. A koliko tvoji kolege zapravo troše na instrukcije mimo fakulteta? Pa nažalost, jako malo, jer ne možemo zbog financijskih prilika. Instrukcije su danas jako skupe. Tako da ovo što je profesor napravio nam je svima pomoglo, apsolutno cijeloj mojoj grupi. Mi smo svi mogli praktički ono kada smo bili na instrukcijama, a besplatne su. Mnogi učenici kažu da je matematika zapravo ne da je teška, nego možda i nezanimljiva, baš zato jer im profesori to ne objasne na nekakav jednostavan način. Koliko vi pazite da je vaše objašnjavanje, dakle, što jednostavnije? Pa to ja mislim da je bitna stvar. Zapravo, matematika nije teška. Kod učenika postoji jedan veliki strah od matematike koji je usađen, ja ne znam od kada i kako je usađen, ali on jednostavno postoji. Ja nastojim svojim studentima nekako razbiti taj strah i uvjeriti ih da zaista oni svi, ja vjerujem da svi učenici mogu položiti matematiku s dobrom ocjenom. I zato evo nudim ova besplatna video predavanja gdje ja na najjednostavniji način koji ja znam to objasnim gradivo. Koliko su u svijetu uobičajene ovakve usluge, dakle pružanja poduke putem weba? Pa van je to već najnormalnija stvar. Postoje čak i akademije koje prate učenika od prvog razreda osnovne škole kroz koliko je čovjek crvena boja plava do kroz matematiku koliko je 2 plus 2. I to je već razvijeno do toga da ljudi koji imaju svoj profil kroz cijeli život ih prati takva jedna stvar. Međutim, ovdje u Hrvatskoj realno to još niko nije napravio na ovaj način, nije iskoncipirao da gradiva se prate po kurikulumu koji se mora pratiti. Mi smo se obratili ministarstvu obrazovanja da nas malo tu isto podrže, da se sjednemo s njima, da vidimo da stvarno budemo u onom što je zadano od njihove strane. Kakvi su vam planovi za budućnost? Obzirom da to radimo u slobodno vrijeme, često to u 5 ujutro, u 10, 11 na večer, i da se ovo financiramo se iz vlastitih sredstava, idemo koliko možemo. Želja nam je da obradimo sve razrede iz matematike prije svega i onda da krenemo i sa drugim predmetima. Voljeli bismo da se uključe i drugi profesori koji su stvarno na ovaj način kao i Toni žele dati to svoje znanje, znaju ga prenijeti, vrlo su jasni, kratki. Nadamo se da će nam se i ljudi javiti koji žele se uključiti u ovaj projekt. Kako im ide? Super, znaju sve. Kad znaju sve? Ne, uvijek oni znaju sve, samo treba malo potaknuti, to je to. Vi volontirate? Druga godina. Što vam to znači? Pa meni znači puno, mislim, druženje sa djecom, jer ovo nije svrha samo djeci pomoć u matematici, recimo, kao sad, nego družit se s njima, postati prijatelji i tako to. Tako da, isto što i njima znači, i meni isto znači, druženja puno i tako to. Ti imaš jedan, pa zato dolaziš ili? A ne. Nek samo ono, da nadoknadim neke stvari. Je dobra atmosfera ovdje? Da. Je.
Dobra je profesorica. Da, je. Dobra. Ima više strpljenja nego tvoja profesorica u školi? Da, sigurno. Ti? Koji si razred? Osmi. Osmi? Da. Koji ćeš ići, gimnaziju ili? Klasičnu gimnaziju. A što, ti isto popravljaš ocjenu ili? Ne, nego meni nešto nije jasno, pa onda dođem ovdje pa mi je jasnije. Instrukcije besplatne organizirate u Župi Marije Pomoćnice. Je, to je jedna od puno aktivnosti volonterskih. Imamo ovdje jedan veliki volonterski centar i ovo je najbrojnija, daleko najbrojnija skupina. Znači svako večer organiziramo ponedjeljak, utorak, srijeda i četvrtak. Svako večer organiziramo besplatne instrukcije za djecu osnovne i srednje škole. I odziv je odličan. Volontiraju studenti? Volontiraju uglavnom studenti. Najbolji studenti? Uglavnom su studenti. Ima i dio koji su već radnička mladež, koji su tek, uglavnom sve su to mlađi ljudi. Naime, ovdje se nalazimo na području velikih domova studentskih. Tu pokraj nas je Stjepan Radić, Cvjetna sala i veliki broj studenata ovdje dolazi redovito i na Svetu misu i onda isto tako uključuje se i u život župne zajednice. To su predmeti najčešće vjerojatno matematika, pretpostavljam. Točno, naravno, to je matematika, fizika, kemija i engleski. To su četiri najčešća. Koji je omjer volontera, a koji djece koji prima instrukcije? Volontera, znači redovito, rad ide, ako je moguće, jedan na dvije osobe. To je negdje jedan na dvije osobe. Ponekad grupa zna biti jedan na troje, najviše četvero. I ima u ovom trenutku volontera od prošle godine koji su nastavili raditi nekih 30, s tim da do kraja godine, sad kako broj raste, doći vjerojatno broj do negdje do 50-ak volontera otprilike. Djece preko godine u ta 4 dana što bude raspoređena svaki tjedan je otprilike negdje možda između 100-120 tu negdje. Mi inzistiramo da bude kontinuitet u radu, znači od samog početka godine do kraja. Ko se prijavi ne može doći samo ispraviti jednu jedinicu, nego on dolazi u stvari raditi ovdje kontinuirano cijelu godinu. Tako da to u stvari pomoć nije samo u smislu da se ispravi loša ocjena, nego je to pomoć i stjecanje radne navike i stjecanja između ostaloga jednog dobrog prijatelja. Jer svi ti volonteri su stvarno strašno dobre osobe. Napreci u znanju su izvanredni i u ocjenama vidi se jednostavno da su napreci su tu prisutni. Pa dobro, prošle godine sam da imala ove neke druge dečke, sad sam dobila novu ekipu i onako sprijateljili smo se, bili dosta. Onako družili smo se, rješavali i oni su se popravili u školi. Mi smo zato razvili mnoge još nove projekte. I ima ih najrazličitijih, možda neke ću nabrojati. Ide grupa volontera, studenti su to sve, idu u domove za napuštenu djecu, u dva doma za napuštenu djecu, njih ima otprilike 20 sve zajedno. Onda jedna grupa volontera radi sa djecom 8. razreda, sa krizmanicima. Imaju različite aktivnosti, znači rade kao misijska grupa za školovanje djece u Africi, u Gani konkretno. Dva su čak studenta, išli su kao volonteri u Afriku na godinu dana. Ima i grupa koja ide u pučke kuhinje, pa tamo rade, pripremaju hranu za beskućnike. Ovu aktivnost volontersku u Hrvatskoj ona nije toliko možda razmahana, ona sad tek hvata zamaha. Ja sam to iskreno vidio vani. Vidio sam vani koliki je potencijal, koliko se može s time napraviti. I došao, vratio se nazad u Hrvatsku, sam u stvari išao tu ideju, pokušao i nisam postavljao da će se ovoliko razviti. Naime, evo, u dvije godine mi u ovom trenutku imamo oko 150 aktivnih volontera. Tako da studenti, mladi ljudi, oni zaista oni žele raditi. Sa jednim velikim, velikim naglaskom, znači u našem centru, bila koja od aktivnosti koje radimo, pošto se radi o jednoj, kako sam rekao, župi, salezijanskoj župi, svi projekti od prvog do zadnjeg imaju isto za cilj, a to je odgoj mladih da budu dobri kršćani, pošteni građani. I u tome, znači, naše volontiranje nije samo stvaranje nekakvog socijalnog društva. Između ostalog, tu se radi velika usluga socijalna društva, ali to nije socijalni naglasak, nego naglasak i na ljubavi prema bližnjem. Čakovec je od 2005. grad prijatelj djece, te je često pohvaljivan za svoje aktivnosti. Što se tiče socijalnog aspekta, čak je na temelju molbi školskih odbora potrebitima plaćao školu u prirodi, terensku nastavu pa i maturalce. Vraćamo se socijalnoj skrbi gdje oni isto tako nastoje pomoći djeci koje su pod njihovom zaštitom. A mislim da je najvrijednije od svega što u školi animiramo roditelje i djecu da oni izraze tu svoju empatiju prema drugima. Vremena su teška, svi imamo malo, ali da uvijek postoje ona djeca koja imaju još puno manje od nas i da prava humanost, pomoć, znači to suosjećanje za drugog je
kad mi nekim svojim doprinosom, da li da to ja im znam reći, nemojte ako ste žedni otići Coca-Colu si kupiti, tih 5 kuna donesite za nekog koji ima još manje za vas. Imate džeparac, odreknite se dijela džeparca. Baš kad na taj način razmišljamo, promišljamo cjelokupnu situaciju, rijetko koje dijete reći će ne, ne dam. Evo baš naš razred svake godine organizira neke te ta skupljanja i to da pomognemo onoj djeci koja to nemaju šanse ići nekud na izlete i tako. Pogotovo za Božić pripremamo razne sitnice i skupljamo i onda svi izrađujemo neke poklončiće. Naša škola redovito se priključuje u humanitarne akcije. Dakle, svake godine, na početku školske godine, svaki učenik plaća članarinu Crvenome križu u iznosu od 12 kuna, od kojih također nekakav prihod ide našoj školi za potrebe naših učenika. Nedavno smo se također priključili i akciji Crvenog križa Solidarnost na djelu, te prikupili donaciju u iznosu od 13.000 kuna. Socijalni status je nešto što čovjeka boli. I grad Čakovec kroz socijalne programe i prije i sada pokušava ljudima pomoći najviše što je moguće. Opet, i to je ono što se nekako uvijek moramo vratiti, a to je ono kad moram progutati knedlu, da novaca nema dovoljno za onoliko koliko bi bilo potrebno. Međutim, ljudi su i strpljivi i čekaju svoje naknade, prihvaćaju objašnjenje, prihvaćaju situaciju koju su i oni došli zbog evo, krize u državi, krize u svijetu. Jedini grad u Hrvatskoj, grad Osijek, iz svog proračuna omogućuje da izvođenje svih sportskih programa bude potpuno besplatno. Osim manjih financijskih izdataka, blizina škole i programi prije ili poslije nastave uvelike nailaze na roditeljsku i učeničku potporu sportskih besplatnih programa grada Osijeka. Pošto smo mi škola koja radi u 2 smjene, imamo svaki znači radni dan u tjednu nekakve sportske aktivnosti, imamo mušku i žensku odbojku, znači za učenike naše škole, imamo košarku i imamo muški i ženski rukomet. I te su aktivnosti besplatne za sve učenike i odvijaju se između 12 i 14 sati svaki dan. Volim, sviđa mi se i blizu mi je kuće, mogu ići poslije i prije škole i volim, baš mi zanima me jako. Zato što je odličan sport, time sam se htio baviti jer je jako dobro, imamo odličnog trenera, zabavno je, lijepo je, družimo se svi zajedno, odlično igrati. Tu mi je blizu kuća, ima puno kretanja, puno se krećem, super mi je sport, tako da sam to dobro i super mi. Ja radim na 10 škola. I, na primjer, to je jako lijepo, grad je i zajednica su prepoznali znači, potrebu da pomognemo malo profesorima tjelesnom. Znači, mi vodimo slobodnu aktivnost, da li je to odbojka, nogomet, košarka, rukomet, atletika. Ovo djeca nisu koja treniraju u klubovima. Znači, ovo su djeca od 1. do 8. razreda, znači oni imaju pravo doći na svoju slobodnu aktivnost, zadovoljiti svoje potrebe za sportom i cilj je da ta djeca nisu na ulici, već da su negdje 2 sata, da su pod nekom kontrolom i da nešto pametno naprave. Grad Osijek zato godišnje izdvaja 1.200.000 kuna, osigurava prostore za navedene aktivnosti, mimo toga rekvizite. I na tom programu je zaposleno 12 sportskih instruktora, voditelja, sve redom zaslužnih i dobrih sportaša grada Osijeka koji sada se bave o takvim jednim dobrim poslom. U postupku su školovanja ili već imaju sukladno Zakonu o športu predviđenu struku koja to zahtjeva. Grad Osijek je, kao što rekao smo, eto jedan od rijetkih ili jedini koji to na taj način radi. I drago nam je da je to tako i da će se to tako, kako su pretpostavke pokazuju, i nastaviti. Dobar dan. Dobar dan. Evo, izvoli, sjedni. Hvala. Vratio si se ti tu. Kako si? Dobro. Na kojoj si godini sada? Kako si se ti odlučio na ovu uslugu HZZ-a, profesionalna orijentacija? Po redu, super. Čuo sam u školi o njoj
I učinilo mi se kao dobra ideja otići i nekoliko sati popričati, i ne samo popričati s nekim, nego i sam razmišljati o tome što bi i kako bi koji fakultet upisao i što se uopće nudi i za što sam uopće, što mi najviše odgovara. Što usluga profesionalne orijentacije zapravo uključuje? Dakle, obuhvaća informiranje, davanje informacija o školama, o zapošljavanju, zatim obuhvaća recimo psihologijsko testiranje po potrebi, gdje na osnovu sposobnosti učenika mi predviđamo i nekakvih interesa, motivacije, predviđamo gdje bi se oni dobro snašli, u kojim obrazovnim institucijama, ali i zanimanjima. I koliko su oni dobro procijenili? Ja se nadam da su jako dobro procijenili. Mislim, ti na si sad na... mi se sviđa, da. Na fakultetu mi se sviđa, zadovoljan sam zapravo točno ono što sam očekivao i još više. Postižeš dobre rezultate? Dobre. Kako se mogu mladi prijaviti? Mogu doći direktno ovdje, trebali se... Telefonski mogu, znači... To bi bilo čak i najpoželjnije da se telefonski najave. Mogu direktno, također u... budućnosti se planira i nekakvi projekti sa e-savjetovanjem, dakle to su isto sad uskoro će krenuti i može se naravno preko interneta prijaviti, informirati. I za tebe mladi ispunjavaju program Moj izbor, pa o čemu se točno radi? Da, to je računalni program, znači Hrvatski zavod za zapošljavanje u suradnji sa Europskom unijom kroz projekte je otkupio licencu i dalje radi na usavršavanju. O čemu se tu zapravo radi? Osoba može dobiti i kvalitetne informacije o samim zanimanjima, o obrazovanju, ali također ima jedan interaktivni upitnik, test koji na osnovu njegovih ili njezinih odgovora daje nekakva zanimanja koja bi toj osobi odgovarala. Vrlo je zanimljivo kako mlađe osobe ne vode računa o nekim bitnim faktorima koje posao uključuje. I dakle, iznenade se kada shvate što taj posao znači, što obuhvaća. Program je taj koji im daje malo uvid bolji u svako zanimanje. Šta trenutno radiš? Reklamiram se, zaposlite me. Hoću raditi, mlada sam i perspektivna, dajte mi posao. Znači, još uvijek ništa od stalnog zaposlenja? Ne. Bila sam na natječajima, slala sam... A mislim, ljudi traže po godinu, dvije. Ja se ipak nekako nadam. Naravno da, bez sad nekih mazanja očiju, nekom mladom čovjeku koji se u nekakvom prosjeku hrvatskom trudio 6 do 6,5 godina, kažem prosjek neki, naravno prođe u 4, da završi neki fakultet, naravno da nije pretjerano jednostavna situacija priznati sam sebi kako tvoje zanimanje trenutno i nije baš previše traženo i kako ćeš možda provesti zbilja dugo vremena dok ne nađeš adekvatni posao vezan u struku. Jedan od dva smjera koje sam studirala je relativno mlad, nedefiniran, a i tu je situacija kakva je. Politička i financijska, mislim, bilo je kristalno jasno šta će se događati. Da, teško pada da se bližite nekakvim srednjim godinama života i da ste nekome na grbači i da nemate svoj kruh, to je sve to stoji, ali onda nekako drugčije pokušate naći i dodatne edukacije i hoćete raditi, i reklamirate se i nudite se, da to ne ide od danas do sutra, ne ide. Kada su mladi nezaposleni, oni k vama dođu na to poslovno savjetovanje, vi s njima malo popričate i vidite zapravo što bi im preporučili za što da se oni prekvalificiraju. Tako. Zato u tu svrhu ponajviše organiziramo i psihologijska testiranja putem kojih odabiramo one kandidate čije se karakteristike pokažu najboljima za određeno zanimanje. Ali također imamo jednu predselekciju u vidu odabira onih kandidata koji imaju već nekakvo zanimanje koje je više ili manje srodno uz navedeno zanimanje, jer naravno da će onda takvi kandidati puno lakše svladati sam program. Na mladima kažu svijet ostaje, no upravo su oni jedna od istaknutijih žrtava gospodarske krize koja nas potresa. Bez posla ostaju i stalno zaposleni, a oni koji škole samo što nisu završili ne čeka svjetla budućnost na tržištu rada.
Nekima od njih ne preostaje ništa drugo nego ponovno sjesti za knjigu. Diploma zaposlenje više ne jamči, potražnje za radnicima nema, mnoge se tvrtke, ali državna uprava svim silama pokušavaju riješiti svojih zaposlenika. U Grčkoj je mladima budućnost pod velikim upitnikom. Tražim posao u domaćem bankarskom sektoru. Dao sam svoj životopis u 15 atenskih banaka i nisam dobio nikakav odgovor. Pantelis Kostis diplomirao je financije na jednom od najuglednijih grčkih fakulteta. Kao i mnogi njegovi kolege, ne može naći posao u struci. Neki su se okrenuli samozapošljavanju, prodaju mobitele, otvaraju koje kakve dućane, bave se trgovinom. Neki su pak sreću odlučili potražiti drugdje. Nezaposlenost raste iz dana u dan. Mnogi moraju posao potražiti izvan Grčke. Primjerice, mladi Portugalci posao sve češće nalaze u bivšim kolonijama. Za njih je obećanom zemljom postao Brazil. Brazilski biznismeni trebaju kvalificirane radnike, a Europa ima višak radnika. Neke francuske škole partneri su brazilskim sveučilištima, no problem za Francuze i Britance svakako je jezik. Duncan iz Londona diplomirao je na dva fakulteta, ali njemu ni dvije diplome nisu pomogle u traženju posla diljem Velike Britanije. Na mnogo sam adresa poslao zamolbe za normalan posao, posao za koji je potrebna visoka stručna sprema. Odgovor je uvijek isti. Oprostite, za sada nemamo ništa za vas. Ova kriza mlade je naučila lekciju, koja jednostavno glasi: snađite se, prilagodite se. Tako je čini se i u Europi i u prekomorskim zemljama. Mogućnosti je sve manje, mnogo manje od očekivanog. Ja, ali i moje dvije prijateljice koje su iz svijeta financija, već mjesecima ne možemo pronaći posao. Mladi Amerikanci očito su prije uvidjeli da se uporno i neuspješno traženje posla u struci u ovim vremenima ne isplati. Stoga se Christine Peterson odlučila prekvalificirati. Vraća se u školu, upisala je masažnu terapiju jer u tom području potražnje za radnicima ipak ima. Veoma je stresno tražiti posao. Sada razmišljam o samozaposlenju. Moramo se početi oslanjati sami na sebe. Fleksibilnost i znanje bit će glavni aduti budućnosti. Znanje iz više različitih područja nezaposlenim mladima samo će povećati mogućnosti.